في عراق زي كذا. Danas započne mirni prosvjed OPG-ova Međimurske i Varaždinske županije uz podršku i OPG-ova cijele Hrvatske, a vezano na nagomilane probleme u svim sektorima poljoprivredne proizvodnje. Proteklih mjesec dana bili smo svjedoci prosvjeda naših kolega u svim zemljama Europske unije zateknutih istim problemima. Kod nas je situacija bila takva da smo očekivali da će neko iz Ministarstva poljoprivrede vidjeti do čega je dovela jednostrana i gotovo totalitirana provedba raznih mjera ograničavanja poljoprivredne proizvodnje i sazvati ili obavijestiti proizvođače hrane u Hrvatskoj na konzultacije da li je u Hrvatskoj neke od tih mjera uopće moguće sprovesti. U isto vrijeme, ne samo da se nitko iz Ministarstva poljoprivrede ili APR-a ili savjetodavnih službi nije ni na koji način pokušao konzultirati o tim temama sa OPG-ovima. Oni su počeli obaveznim intervencijama vezanima za ekošeme i tako pokušali OPG-ove staviti pred gotov čin i obavezati na niz mjera koje ni sami ne znaju objasniti kako će funkcionirati, ali su polaznici dužni potpisati, dati privolu i da su razumjeli sve što im je tamo prezentirano, a bez ikakve mogućnosti dati primjedbu ili objasniti specifičnost svakog ruralnog područja proizvodnje u Republici Hrvatskoj. Još veći šok desio se kada nam je u siječnju isplaćena hitna mjera vezana za probleme sa cijenama repromaterijala i sramotno niskim otkupnim cijenama za pšenicu, ječam, uljanu repicu i ostale poljoprivredne proizvode. Obećana refundacija troškova direktno od ministrice poljoprivrede Marije Vučković u iznosu od 135 eura po hektaru. Tada je i uz tu mizeriju uvjerila proizvođače da ne idu u prosvjede. Kako je rečeno, u siječnju 2024. isplaćeno je maksimalno cirka 62 eura po hektaru. Sramotno. Uz obrazloženje da je prijavljeno više hektara od onih kojima je raspolagalo ministarstvo. Iako su već sa 15.5.2023. poljoprivredni proizvođači podnesli jedinstveni zahtjev za potporu. Znači, oni su imali točne podatke. Sa takvim velikim propustima u Ministarstvu poljoprivrede i aljkavom statistikom, a da se u isto vrijeme od naših hrpa raznih statističkih podataka i vođenja raznoraznih preciznih evidencija, došlo je do nezadovoljstva koje nas je eto navelo da danas započnemo sa prosvjedima. Problem broj 1. Uvoz iz trećih zemalja. Nekontrolirani uvoz. Sve i svašta se uvozi. Tome treba doći na kraj. Ne može više tako dalje. Problem je sa divljači koje su napravile ogromne štete milijunskih iznosa. Šakiniraju proizvođače, je pa ovako, pa onako, tak dalje ne ide. Ove otkupne cijene koje bi nas doslovno sve uništile i bacile na prosječki štap, tak dalje ne ide i ne može više. Očekujem ovaj sastanak 23. u Briselu, gdje budu se sastali svi iz Europske unije, Belgija, Francuska i naši idu tam. Nadam se da će donijeti razuman za nas povoljno odgovor.